Kariću novim lijepim i toplim riječima, a mi idemo sa našim programom. Znameniti pisac i intelektualac Rahmetli Alija Isaković imenovao je naše pjesme sintagmom pjesmi srca. Od ovog trenutka propjevat će naša i vaša srca, a kada srce zapišti, rekao je pjesnik, misao je kriva. Neka vas prati samo dobra i plemenita misao u bloku pjesama srca. Jednu takvu pjesmu sanje svoje duše donijet će nam uz poznatu sevdalniku Oj jeseni tugo moja Ahmo Šabanović. Da od sevdaka boljeg jada nema, potvrdit će nam Šefik Sinanović. Uz pjesmu Ah Meraka u večeri rane, naša draga Kija Zakija Alić prenijet će nam ljepotu jedine nam domovine uz pjesmu Da sam ptica jednog krila, za koju je tekst napisao Mustafa Mujezilović, a muziku narodne genije Jovica Petković. Pjesmu Joze Penave Bosno moja pokarana otpjevat će nam Dževad Karić.